Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, taj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Dragi pedašice, prištimani pedaši, trejte mesto na našoj rang listi pregledanih prilogov kaj su se objavili na YouTube-u je osvojila emisija kaj emitirana 30. ožujka, a prilogi su bili o toplani energani v Konjšćini i o tomu kak je Krapinsko-Zagorska županija dobila još jednu veliku nagradu. Budite s nami, lučite nas! Nakon objave da se kreću s radovima na toplani energani u Konjšćini, lokalno stanovništvo organiziralo je tribinu da bi razriješili svoje bojaznosti o isplativosti, efikasnosti i ekološkoj sigurnosti postrojenja. Mi smo premalo mjesto, lijepo, krasno mjesto, ali premalo mjesto za ovakav projekt kako ga sedmorica veličanstveni, reći ćemo jednu večer, su odlučili sprovesti. Provođenje projekta bez konzultacije stanovnika i javnih prezentacija studija o učinku ima kao posljedicu razumljivo nezadovoljstvo stanovnika. Mislim da je to predizborna kampanja, normalno da smo protiv spalionice, mi smo jedno malo mjesto sa puno djece gdje se doseljavaju. Koliko čujem, sada će se bi trebao graditi starački dom, što u centru, što baš za mene mislim da nije dobro i u blizini dječjeg vrtića. SDP-ova vijećnica Anita Kroge objasnila je kako je izgledalo samo zaprimanje ponude. Dakle, ono što mi želimo priopćiti da smo mi u biti kao općinska organizacija krenuli sa inicijativom da se skupe ovi potpisi nakon sjednice općinskog vijeća koja je održana na netransparentan način jer su nama na općinskoj sjednici dani materijali taj dan. Dakle, i mi nismo znali o čemu se radi, znači poslali su nam pismo namjere da prihvatimo suradnju sa tvrtkom HIS iz Donje Višnjice o gradnji energane toplane na biomasu i komunalni otpad. Mi takvu odluku nismo podržali, međutim ona je donesena većinskom odlukom svih vijećnika. Mi smo nakon toga kontaktirali stručne službe jer naravno nitko od nas vijećnika nije ekspert u zaštiti okoliša. Poslali smo nadležnim institucijama upit da znamo šta smo dalje. Nakon što smo dobili upite, mada je to malo dulje potrajalo, krenuli smo u prikupljanje potpisa. Iznenadili smo se koliko je u biti bilo zainteresirano građana i s obzirom da nas je prozivalo za politički rat, za neku predizbornu kampanju, mi smo se odlučili povući iz daljnjih aktivnosti, ali naravno i dalje dajemo nesebičnu podršku, znači ispred stranke, a to je građanskoj inicijativi. Zabrinuti građani su se osnovali su znači krizni eko stožer Konjšćina i oni u biti nastavljaju sve aktivnosti vezane uz prikupljanje potpisa i uz borbu protiv izgradnje ovakvog objekta. Dakle, ono što je nama sporno, mi tražimo odgovore. Nije održana nikakva javna rasprava. Mi kao oporbeni vijećnici tražili smo na tom vijeću da se održi javna rasprava, međutim, naravno, to nije bilo podržano. Smatramo da je to veoma važno pitanje za zdravlje cijele lokalne zajednice, znači cijele općine Konjšćine, ali i okolnih općina. S obzirom da se radi o kraju koji je i medarski i vinogradarski i mnogi ljudi su se vratili nakon školovanja u Zagrebu, u Konjšćinu, da bi živjeli ovdje, da bi podizali svoju djecu i sad na kraju krajeva opet dobimo neko zagađenje. O zapremini i efikasnosti planiranog toplinsko-energetskog postrojenja izjasnio se bivši ministar zaštite okoliša i prirode. Pa prije svega došao sam podržati ovdje građane, jer koliko je poznato o tome o kakvom projektu se ovdje radi, mislim da takav projekt ovdje ne smije zaživjeti. Dakle, radi se po onome što je dostupno javnosti o spalionici komunalnog otpada i navodno i biomase. I takvim postrojenjima nije mjesto u ovako malim sredinama, tim više što zapravo nemoguće je iskoristiti toplinu koja se proizvodi u takvim postrojenjima. Dakle, ona su neefikasna, a iznad svega, ono što je najvažnije, dakle, vodstvo ove općine je pristupilo tom projektu krajnje netransparentno, dakle, građani nisu upoznati sa time koji su detalji tog projekta, o čemu se zapravo radi i ova reakcija koju vidite danas je zapravo normalna i prirodna. Dakle, ljudi traže odgovore. Načelnik općine Konjšćine objasnio odluku općinskog vijeća o toplani energani. Pa ovako, znači mi smo u svim svojim strateškim planovima, od prostornog plana, od strategije razvoja, od plana gospodarenja otpadom na području općine Konjšćina,
doneli i odluku da ćemo graditi upravo kao što ste vi rekli toplanu energanu koja će služiti prvenstveno za grijanje više stambenih objekata, odnosno javnih objekata kao što je škola, jedna druga, vrtić, ambulanta i sve ostalo. Prema tome tražili smo investitora, tražili smo način da se realizira taj projekat i prošle godine dobili smo pismo namjere tvrtke HIS o pokretanju, odnosno zajedničkom kretanju u taj projekat. Naravno da smo bili oduševljeni pismo namjere i doneli odluku na općinskom vijeću 22.10. prošle godine o pokretanju tog postupka. Prema tome, gledajte, mi ovdje namjeravamo izgraditi kogeneracijsko postrojenje koje će imati gorivu tvar, ostatke ostataka od sortiranja i recikliranja komunalnog otpada, od korištenja biomase, jer vidite da još uvijek ima dosta i zapuštenih zemljišta, ali i biomase po šumskim predjelima koja praktički ostaje, ali i ostali stvari koje nisu opasne za termičku obradu. Naravno da u cirkularnoj ekonomiji kojoj težimo i koji teži zapad u zbrinjavanju komunalnog otpada, jedino rješenje je upravo termička obrada ostataka gorive tvari iz komunalnog otpada i to je nama cilj. Znači nama je cilj da postignemo ono što je normalno za jednu Švedsku, Norvešku, Finsku, Dansku, Englesku, Njemačku i ne vidim razloga za paniku, ne vidim razloga zbog čega neko, osim naravno ovog predizbornog vremena, neko koristi termine koji nisu evo, nigdje u nijednom dokumentu navedeni. Znači osobita pažnja u svim tim programima i projektima, naravno da se polaže na zaštitu okoliša, na ispušne plinove koji su po ovim idejnim rješenjima koje smo dobili i koje ćemo prezentirati ovih dana, najmanje 50% ispod dozvoljenih emisija. Prema tome, pozivam sve građane općine Konjšćina da ne naslijedaju ovim pamfletima, ovom predizbornom vremenu, već da razumno i razborito razmisle i budu za ovaj projekat, jer u prošlosti mi u Konjšćini imamo pozitivne iskustva sa izgradnjom termoelektrane Jertovec. Što se tiče samog materijala koji će se spaljivati ovdje, pretpostavljamo da je nedovoljan s područja Konjšćine. Kako se to rješava? Pa, prvenstveno je namijenjeno znači da se koristi dio komunalnog otpada koje će skupiti komunalac Konjšćina, ali za ostali materijal koji će biti potreban pobrinut će se investitor. S time da moram reći da idu prva gradnja, odnosno prva faza izgradnje toplane bit će minimalistička, neće se ići na onaj maksimalni kapacitet koji se priča 60.000 tona, da ćemo krenuti sa 20.000 tona godišnje, a ako će se pokazati da ima potrebe, jednostavno modularnim procesom moći će se povećati kapacitet te toplane. Još jedna velika nagrada za Krapinsko-zagorsku županiju je dodijeljena u Dubrovniku. Stvaratelji za stoljeća, velika nagrada za doprinos razvoja poduzetništva u srednjoj jugoističnoj Europi. Ove godine je pripalo Krapinsko-zagorskoj županiji i drago mi je da je na Međunarodnom gospodarskom ekonomskom forumu u Dubrovniku nama dodijeljeno ovo priznanje. Imali smo i priliku prezentirati gospodarstvo Krapinsko-zagorske županije, naše strateške projekte, naše mjere koje smo provodili kroz posljednjih 5 godina da bi došli do takvih rezultata, ali naravno kao i uvijek ovo je prvenstveno rezultati koje imamo su prvenstveno zahvaljujući našim gospodarstvenicima, poduzetnicima, obrtnicima, a jedan je i naš mali doprinos kroz mjere koje smo provodili. Ono što bih htio posebno istaknuti da su iz Republike Sjeverne Makedonije bili prisutni dva ministra, ministrica
bez fortelje koja je zadužena za strane investicije i ministar gospodarstva, gdje smo na marginama foruma razgovarali i o gospodarskoj suradnji i mogućnosti povezivanja gospodarstva između Republike Sjeverne Makedonije i Krapinsko-zagorske županije i dobili smo poziv na drugi svjetski gospodarski forum koji će se ove godine održati u 10. mjesecu u Skoplju, da prezentaciju koju smo držali u Dubrovniku da prezentiramo i u Makedoniji. Tako da i naravno treba spomenuti i kolege grad Sveta Nedelja, grad Belišće i poduzetnički park Križevci su iz Hrvatske isto dobili određena priznanja za djelokrug poslova koji oni obavljaju. Možete li možda nabrojiti koji su najvažniji projekti provedeni u proteklom razdoblju koji su uzrokovali dobivanje ove nagrade? Oni prije svega oni su analizirali zaposlenost na području Krapinsko-zagorske županije, znači u periodu posljednje dvije godine, ali vidim da su imali analizu od 2014. godine, broj novo otvorenih radnih mjesta, poduzetnička klima koja je stvorena, suradnja između obrtničke i gospodarske komore i naravno sa županijom, kako županija se odnosi prema obrazovanju, znači vezano za poduzetnike, obrtnike, znači vezano za strukovno obrazovanje, interesirali su ih stipendiranje naših deficitarnih zanimanja, subvencioniranja kamata, znači vrlo, vrlo široko su nas gledali i analizirali, stoga mi je još i draža ta nagrada, jer to nije za jedan izdvojeni segment koji smo mi radili, nego za sve ove mjere koje mi radimo, a isto tako privlačenje investicija, jer sve naše velike firme koje jesu su dodatno investirali, oni su čak neke i kontaktirali brzina izdavanja građevinske dozvole, kakav imaju odnos sa lokalnom i regionalnim samoupravom, to su sve dodatni neki bodovi bili u tome. Ja sam iskoristio i priliku da prezentiram i naše gospodarske zone, mogućnosti ulaska u naše poslovne zone, koje benefite daju naše općine i gradove za investitore, tako da smo i taj dio još priče za okružili, iako nije u direktnoj nadležnosti načelnika i gradonačelnika, županije, nego načelnika i gradonačelnika, ali s obzirom da lokalna razvojna agencija naša Zara ima te podatke vezano za zone i mi ih punimo, obnavljamo dva puta godišnje, onda sam iskoristio i tu priliku na forumu pa da i to prezentiram. Bilo je iz 8 zemalja, bilo je 92 predlagača za 270 različitih nagrada. Ukupno ih je za sudionike foruma je bilo negdje oko 42, ako se ne varam, s time da su to bili i komore i akademske institucije, znači veleučilišta, jel? Tu su bile privatne firme većinom i onda nešto regija i gradova. Naravno, iz Krapinsko-zagorske županije je još nagrađena je firma Dundo Promet, koja je nagrađena za inovacije u poduzetništvu, vrlo, vrlo prestižna nagrada, i isto tako Dundo Promet je imala svoju prezentaciju koja je dole ovako ostavila isto snažan dojam na sve sudionike skupa. Denis, do kraja dana se bude razvedrilo i vetar bude oslabil, tak da se zutra očekuje lijepi dan. Morti bi moglo opasti malo dežđa ujutro. Temperatura ne trebala prejti 5 stupnjeva Celzija. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate kaj zapovedati ili hoćete da neke dojdemo snimiti, pošljite nam elektronsku poštu ili nazovite broj na ekranu. Isto tako morate poslati SMS poruku ili nas poišćite na Facebooku ili YouTubeu, same napišite Zagorska televizija i našli nas budete. I budete mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Vidimo se zutra u trifotelju 8. vure i lučite nas. U očima moj.